Ekran je crn s 5 suptilnih osvjetljenih krugova na vrhu ekrana, te je pozadina tamna, a dno ekrana su kazališne daske. Voditeljica Andrea je u sredini ekrana te sjedi u crnom. Andrea. Lijep pozdrav svima. Moje ime je Andrea, znakovno Andrea. Dobrodošli u našu novu epizodu emisije Dodir vijesti jučer, danas, sutra. Kao što smo već najavili zadnji put, prvo slijedi Info Blitz s nekoliko zanimljivosti i važnih vijesti iz Hrvatske i svijeta. Nakon toga obrađujemo jako važnu temu, a to je tema prevoditelji za gluhoslijepe osobe. Pa počnimo s vijestima. Ekran je tamno plav s dvije svjetleće horizontalne crte na vrhu i dnu ekrana. Prevoditeljica Dijana je u tamnom u sredini ekrana. Dijana, dobar dan i dobrodošli u naš novi dio emisije Info Blitz. Danas ću vam ukratko predstaviti nekoliko zanimljivih informacija. Prvo, zasigurno ste već čuli da je naša predsjednica Saveza Dodir, Sanja Tarcaj, izabrana za predsjednicu Svjetske organizacije gluhoslijepih osoba. Bravo! Čestitamo Sanji i nadamo se da će raditi dobar posao i imati još puno poslovnih uspjeha i u buduće. Druga zanimljiva vijest koju smo čuli povezana je s HZZO-om, Hrvatskim zavodom za zdravstveno osiguranje. HZZO je odlučio uvrstiti dodatne lijekove i terapije na listu besplatnih lijekova. Dakle, lijekova koji idu na recept bez plaćanja. Jedan od uvrštenih lijekova je i lijek za dijabetes, glukagon. Radi se o lijeku bez igle u spreju. Taj je lijek uvršten na listu zbog napornog rada udruga, dijabetičara koje su skupljale potpise i organizirale peticije. Na kraju su uspjeli. Taj je lijek predviđen za djecu i sve kojima je teže raditi s iglom. To je ključan lijek u slučajevima naglih promjena razine šećera. U tom slučaju je vrlo značajan. Također, na listu su uvrštene i neke od novijih terapija za ljude oboljele od raka. Uz to uvrštena su i suvremenija ortopedska pomagala. Radi se o suvremenijim tehnološkim rješenjima koja sada postoje te su sada i besplatni. Bravo! Zanimljiva informacija koja se tiče režija. Kod nas su narasle cijene struje za oko 5% u usporedbi s prošlom godinom i cijenama prošle godine. Ali primjerice u Mađarskoj, Sloveniji i Nizozemskoj cijene struje jeftinije su nego lani. U Hrvatskoj se cijena plina povećala za oko 15% u usporedbi s prošlom godinom. No unatoč tome, cijena plina u Hrvatskoj i dalje spada pod jeftinije zbog regulacije koje radi vlada. Najveće povećanje cijena režija na području Europe doživljavaju i osjećaju zemlje kao Njemačka, Belgija i Danska. Vlada radi nove procjene troškova vezanih uz potrošnju vode. Shvatili su da stare, nekvalitetne cijevi značajno utječu na velike gubitke vode
a time i na troškove koje ljudi plaćaju. A jedan od strateških ciljeva vlade je izbjeći kupovanje vode u boci, već zadržati pitku vodu iz slavine. Uz to, vlada se usredotočuje na popravke cijevi i infrastrukture radi smanjenja troškova i gubitaka. Prema dosadašnjoj procjeni, najveći gubici vode su u Zadru, Splitu, Lici i na području Zagreba. Zato se planiraju budući popravci i nagodinu ćemo vidjeti koji je točno plan. Andreja. Nakon kratkog informativnog predstavljanja vijesti iz Hrvatske i svijeta krećemo s našom emisijom. Već smo spomenuli na početku da je tema današnje emisije prevoditelji za gluho-slijepe. Tko je prevoditelj za gluho-slijepe osobe? Kako se razlikuje od drugih prevoditelja? Koji su njegovi zadaci? Otkrijmo zajedno u nastavku što je to prevoditelj za gluho-slijepe iz kratkog priloga koji je snimila Svjetska organizacija gluho-slijepih osoba WFDB. S lijeve strane nalazi se prevoditeljica Dijana u tamnom s crnom pozadinom, a desno se nalazi predstavnik WFDB-a u tamnom ispred plave pozadine. Dijana koristi hrvatski znakovni jezik, a desni predstavnik internacionalni znakovni jezik. Što je to prevođenje za gluho-slijepe? Prevođenje za gluho-slijepe je neophodna stavka za ljude s gluho-sljepoćom kako bi postigli potpuno uključivanje u društvo, jednakost, neovisnost i samoodređenje u svakom području života. Prevođenje za gluho-slijepe je omogućavanje neposrednog prijenosa vizualnih i audio informacija osobi koja je gluho-slijepa. To često rade profesionalni prevoditelji za gluho-slijepe osobe, neformalni pružatelji podrške, članovi obitelji itd. To se može sažeti u 3 integrirana elementa. Prvo, prevođenje govora, informacija. Drugo, opis okoline. Treće, vođenje, to jest podrška u kretanju. Prevođenje za gluho-slijepe provodi se koristeći različite metode prevođenja, onda i koliko to zahtjeva osoba s gluho-sljepoćom. Andreja, eto, naučili smo što je to prevoditelj za gluho-slijepe osobe. Sada kada imamo teorijski dio, kako to izgleda u praksi? Kako točno izgleda radni dan u životu prevoditelja za gluho-slijepe? Kažu da slika govori 1000 riječi, pa smo za vas snimili prilog jedne naše prevoditeljice u akciji. Da ne duljimo, slijedi video. Video koji slijedi prikazuje kako izgleda prosječan dan u životu prevoditelja za gluho-slijepe. Kroz video pratimo gluho-slijepu osobu Krisa i prevoditeljicu Danijelu na koji način prolaze kroz svakodnevne aktivnosti jedne gluho-slijepe osobe. Dolazak po korisnika.
Vođenje. Prevođenje u formalnim uvjetima. Opisivanje okolina. Prevođenje u neformalnim situacijama. Povratak korisnika kući. Andrea. Tako to izgleda u cipelama naših prevoditelja na terenu. To nije nimalo jednostavan posao, velika je odgovornost koju svaki prevoditelj za gluhoslijepe ima. Mora poznavati način komunikacije koji gluhoslijepa osoba koristi, prenijeti informacije koje čuje i vidi, adekvatno opisati okolinu, te sigurno voditi gluhoslijepu osobu. A što sami prevoditelji kažu o dojmovima i izazovima svog posla, pogledajte u nastavku. U nastavku se prikazuju različiti prevoditelji koji pričaju svoja iskustva. S lijeve strane je prevoditeljica Dijana u tamnom, a s desne se nalaze govornici. Između svakog seta videa nalazi se crni ekran s bijelim pitanjem na koje odgovaraju koje naratorica čita. Kakav je posao biti prevoditelj za gluhoslijepe? Težak posao. Prvo, posao se sastoji od nekoliko dijelova koji se svi odvijaju istovremeno. Znači imamo prevođenje onoga što je izgovoreno, imamo opisivanje onoga što je okolo i imamo vođenje osobe koja zbog oštećenja vida ne može se sama kretati. Znači to je sve uključeno u taj posao. Treba vježbe da se sve to skupa uskladi. Jako je izazovan na dobre načine, treba imati puno empatije, treba to željeti, to nije lagan posao. Mislim da ljudi znaju olako shvatiti, aha, moram znati znakom i to je to, što nije točno, tu je puno više čimbenika igra ulogu. Zapravo, posao prevoditelja uopće ne mogu nazvati poslom. To je zapravo kao, nije klasičan posao kao kad prevodite tekst sa stranog jezika na hrvatski i pišete. Ovo je posao koji sačinjava jako puno osjećaja, razumijevanja,
i volje za ljude i komunikaciju s njima. Posao je human, lijep i koristan, nadasve koristan. Da, prevoditelj za gluhoslijepe osobe treba imati empatiju, znači prema gluhoslijepim osobama, shvaćanje što je gluhosljepoća, također neko razumijevanje i znanja o gluhosljepoći, koji su načini komunikacije, kako se vodi gluhoslijepu osobu, što sve prevoditelj za gluhoslijepe osobe treba znati. Znači to nije isključivo poznavanje znakovnog jezika, nego je to poznavanje i različitih načina komunikacije, opisivanja okoline, prilagodba informacija, zapisivanje možda uvećanim tekstom informacije ili transkript, te mnoge druge aktivnosti koje prevoditelj za znakovni jezik ne mora nužno znati, ali prevoditelj za gluhoslijepe osobe mora znati. Pa prije svega bih rekla da je to jedan veliki izazov. Da, kao što sam rekla, svaki korisnik je individuo za sebe, svakom korisniku se treba prilagoditi. Sa svakim korisnikom jednostavno treba vremena i da se oni i da se mi naučimo na njih. Trebao bi imati zapravo dozu empatije, veliku dozu empatije, trebao bi si dati vremena, ali trebao bi i htjeti naučiti jednostavno ne samo znakom jer ni on nije dovoljan, nego jednostavno povezati se s tim ljudima, pokušati ući u te cipele, ali samo da napomenem da jednostavno i koliko god dugo radimo sa osobama s oštećenjima sluha, gluhoslijepim osobama, jednostavno nikad nećemo moći razumjeti kako je njima, ali zato si trebamo dati vremena i trebamo uložiti puno truda, puno energije kako bi što uspješnije radili i svima na zadovoljstvo. Što sve prevoditelj za gluhoslijepe mora znati? Ana. Prevoditelji za gluhoslijepe se prvo moraju obavezno educirati te proći stručnu praksu kako bi radili s gluhoslijepima. Treba usvojiti nekoliko vještina, primjerice različite načine komunikacije kao što je znakovni jezik, opisivanje okoline te potpuno informiranje gluhoslijepe osobe. Prvo, znanje komunikacijskih metoda. Gluhoslijepi komuniciraju na različite načine, ovisno o stupnju oštećenja sluha i vida. To je prva stvar. Druga stvar je, treba imati uvid u kulturu iz koje su potekli. Primarno gluhi, znači iz kulture gluhih, primarno slijepi iz kulture slijepih. Uz to postoji i kultura gluhoslijepih samih. Znači, kad se prevodi, treba uzeti u obzir ne samo tekst, goli tekst, nego kako i taj tekst prilagoditi tome da korisnik shvati što si htio reći. Pa mora se znati kako i pristupiti takvoj osobi. Moraš imati na umu da nisu sve gluhoslijepe osobe iste, da neke ne koriste možda znakovni, komunikacija je različita, osobe su različite koji mi čujući. Prevoditelj za gluhoslijepe definitivno ne može raditi bilo tko. Prvo i osnovno za moj pojam jedna velika doza empatije i razumijevanja i odgovornosti. Jer imaš potpunu odgovornost za osobu koja ne vidi i ne čuje. Ti si njegove oči i uši i moraš biti apsolutno koncentriran, odgovoran, ali i pun razumijevanja i ljubavi za tu osobu i razumijevanja imati za njezine potrebe da je nekad sporiji, zapravo uvijek su sporiji, barem 3 puta im više treba vremena nego ljudima bez tog oštećenja. Treba razumjeti da oni nemaju informacije koje mi dobivamo svakodnevno, a nismo ni svjesni da smo ih dobili. Treba znati, prenijeti ono što bi moglo biti zanimljivo, da i oni budu upućeni u sve što se oko nas događa. Tek kad idete osobi koja niti vidi niti čuje, pričati što se sve dogodilo, zapravo vidite koliko se toga događa svaki dan oko nas, a nismo toga niti svjesni.
Koji su izazovi posla prevoditelja za gluhoslijepe? Mislim da jedan od izazova je to što mnogi ljudi ne shvaćaju što je to prevoditelj za gluhoslijepe osobe, da postoji neko nerazumijevanje, zato jer iako gluhoslijepe osobe su izrazito heterogena skupina, u očima javnosti i drugih oni izgledaju homogeno, a to nisu, jer svaka gluhoslijepa osoba je različita, stoga se prevoditelj mora uvijek prilagoditi toj osobi koju prevodi. To mislim da je jedan od najvećih izazova koji drugi ovoga ne uviđaju. Isto tako mislim da je problem što, nažalost, prevoditelji često nisu dovoljno plaćeni, jer često rade i različite smjene i na različite načine, kao što sam već spomenula, treba imati različite vještine, što često, nažalost, nije prepoznato u očima javnosti. Ana, najveći problem gluhoslijepih su prevoditelji. Zašto? Jer nas je jako malo. I mnogo je prevoditelja koji bi i pružali podršku gluhoslijepima, ali to nije lagan posao. Težak je. Također, mala je plaća prevoditelja. Jer rad sa gluhoslijepima je težak, duplo zahtjevniji. Po gluhoslijepu osobu se mora ići, moraju se voditi te onda prevoditi kod liječnika, na primjer, zatim ju vratiti natrag. Više se radi, a problem je mala plaća. I mnogi odustaju najviše zbog toga. Pa mislim da je možda ili nemogućnost pristupa nekim informacijama, nekad naravno izazovni su nam i korisnici, sve ovisi o situaciji, naravno financije, uvijek financije. Krenuvši od toga da gluhoslijepe osobe kao individu za sebe nisu dovoljno prepoznate. Isto tako ne koriste sve gluhoslijepe osobe svoj štap, ne prepoznaju se na cesti, invaliditet nekad nije vidljiv. Drugo, ne postoje edukacije kojima bi se osposobili ljudi da rade s njima, jer to nije samo jednostavan posao, primite za ruku i idemo mi gdje god da idemo. I to nije samo suhoparno prevođenje, nego ipak se ti tu s korisnikom provedeš određen dio vremena, s njim upoznaš ga. Pa, meni osobno je glavni izazov odvojiti osjećaje privatne i poslovne, jer i ne nositi svoj posao kući, jer sam primijetila da ja zapravo uvijek razmišljam o svojim korisnicima. Ako u vrijeme kad nije moje radno vrijeme čujem neku informaciju, na primjer da je zbog radova zatvoren neki dio grada, pa sad ovo kad se mijenjao sat, kad se pomicalo vrijeme, meni kad sam to čula prvo mi je palo na pamet tko će njih obavijestiti, kako će oni znati da se pomiče vrijeme. To me recimo čak i opterećivalo, ne? I mislim da ne mogu u 4 sata kad moje radno vrijeme završi, da ne mogu tad reći da ja sada ne radim i jednostavno to potisnuti. Uvijek razmišljam o tome, ali to nije u negativnom smislu opterećenje, nego jednostavno je to posao koji ne možeš zatvoriti vrata i do sutra ujutro ništa od toga. Dobro. Velim, težak posao, pa bi bio red da je nekako plaćen odgovarajuće. To je osnovni problem, jer koliko znam, postoji velika fluktuacija prevoditelja. Zašto? Pa odu negdje gdje je bolja plaća. Drugo radno mjesto, bolja plaća i to je to. Jedan veliki problem su, rekla bih, plaće zaposlenika, odnosno prevoditelja, koje u današnje vrijeme jednostavno nisu dostatne, pa jednostavno se susrećemo s problemima da se prevoditelji učestalo mijenjaju, što na kraju krajeva stvaraju velike probleme samim korisnicima, znači ne udruzi kao udruzi, nego samim korisnicima koji jednostavno se moraju naviknuti da će se njima kroz godinu i po nekoliko prevoditelja promijeniti. Pa tako, eto, borimo se svi zajedno kako bi se te plaće i povećali, kako bi i uvjeti rada na kraju bili i bolji, kako bi, znači glavni cilj, kako bi ti korisnici bili i zadovoljni.
Što treba poduzeti da se poboljšaju uvjeti rada prevoditelja za gluhoslijepe? Ana. Na primjer, ovdje u Hrvatskoj Vlada i resorna ministarstva bi trebali bolje organizirati financije, programe i projekte. Na taj način će se poboljšati uvjeti, te će možda narasti broj prevoditelja i bit će zadovoljniji. Time će biti bolja suradnja s organizacijama gluhoslijepih, bolja kvaliteta života i budućnosti za gluhoslijepe. Zato je važno uvesti poboljšanja. Mi kao udruga i naš savez, druge lokalne udruge, mi se uvijek trudimo naći različite načine i financiranja i poboljšanja kvalitete života gluhoslijepih. Mislim da bi tu država trebala biti puno više uključena i puno više službene ustanove poput Centra za socijalnu skrb, različitih bolnica, da bi trebale biti više osvještene o gluhoslijepim osobama. Obraćam se nadležnim ministarstvima i znači osobama koje su na vlasti, koji imaju mogućnost svojim odlukama podržati i znači rad prevoditelja i poboljšati uvjete života gluhoslijepim osobama, ali isto tako se obraćam i javnosti da više obrate pozornost na to što gluhoslijepim osobama treba i znači na činjenicu da prevoditelj za gluhoslijepe osobe ima više zaduženja nego što se to čini. Znači potrebna je stalna socijalna usluga kojom se omogućava prevođenje, znači da to ne ovisi o projektima, da znači nije upitno financiranje, zato jer gluhoslijepe osobe trebaju stalnu, kontinuiranu podršku prevoditelja, jer na taj način se potiče njihovo uključivanje u društvo i znači njihov normalan način funkcioniranja. Znači za to je njima potreban prevoditelj. Zašto je prevoditelj za gluhoslijepe važan? Ana. Radim kao prevoditeljica za gluhoslijepe. To je važno zanimanje jer gluhoslijepi trebaju svakodnevnu podršku prevoditelja. Primjerice, oni ni u šetnju gradom ne mogu sami, a ni u dućan. Jednostavno ne mogu. Njima je svakodnevna podrška neophodna. Također i kad idu u bolnicu ili liječniku, ne mogu sami. Potrebna im je podrška prevoditelja. Na taj su način uključeniji i lakše se snalaze. Svakodnevna podrška im je jako važna. Andrea, prevoditelj za gluhoslijepe je specifično zanimanje koje zahtijeva mnogo edukacije, stalnog usavršavanja i prakse. Također, to je posao koji nosi visoku razinu odgovornosti, te je potrebno biti snalažljiv, spreman na izazove i pravovaljanu reakciju u situacijama hitnosti. Uz to, važno je poštivati etički kodeks, diskreciju i želje i potrebe pojedinog gluhoslijepog korisnika. Svakako, zanimanje koje je nedovoljno cijenjeno i koje nije lako, ali ima svoje čari, notu ljudskosti i apsolutno je neophodan za funkcioniranje u svakodnevnom životu za mnoge gluhoslijepe osobe. Time zaključujemo današnju emisiju. Nadam se da vam je bilo zanimljivo i da se vidimo ponovno za 2 tjedna. Bok!